stvarne klijentice, tri osobe koje su nam poklonile se ovo povjerenje, odlučile su ovaj puta stati ispred fotoobjektiva i postati nova lica naše kampanje. Sasvim slučajno sam u principu došla na pregled vizije i jednostavno su me osvojili na prvu sa svojom pristupačnošću, profesionalnošću i jednostavno onako osvojili su me i zadržali su dugoročno. Prvim dolaskom već sam se uvjerila u stručnost i profesionalnost cijelog tima i od tada traje moja lojalnost prema poliklinici.